Ovih dana je objavljeno kako je nekadašnji pomoćnik ministra Božidara Kalmete iz vremena vlade Ive Sanadera, izvjesni Igor Mali, u Šibeniku otkupio zemljište od Ministarstva graditeljstva koje vodi Branko Bačić, i to izravnom pogodbom, dakle bez javnog natječaja. Vrijednost tog zemljišta procijenjena je na više od 8,5 milijuna eura, a tvrtka u vlasništvu Igora Malija platila je tu nekretninu samo 290.000 eura. Ovdje valja napomenuti da je taj Igor Mali bio pomoćnik u Kalmetinom ministarstvu, a Branko Bačić je u isto vrijeme bio državni tajnik. Dakle, dva suradnika Božidara Kalmete iz vremena vlade Ive Sanadera na samo jednoj transakciji ukradu hrvatskim građanima 8 milijuna eura. Ovako otvorena korupcija, ili točnije definirano ovakva pljačka, nije moguća u nijednoj uređenoj državi. Ova vijest je trebala zatresti cijelu državu. Oporba je morala tražiti izvanrednu sjednicu Sabora. Televizije su morale imati posebne emisije. Sve naslovnice morale su biti popunjene ovom neviđenom pljačkom. Nažalost, u današnjoj Hrvatskoj ništa od opisanog se nije dogodilo, već je sukladno praksi koja traje već više od 20 godina ovaj lopovluk osuđen na zaborav, a taj zaborav provešće mediji, pravosuđe i kontrolirana te nadasve beskorisna oporba. A koliko su funkcionalno pravosuđe i profesionalni mediji bitni za svakog građanina u jednoj državi, pokazuje i aktualni slučaj berlinskog gradonačelnika Kaja Wegnera, koji je prije 2 dana morao podnijeti ostavku. Naime, početkom siječnja ove godine ekstremistička ljevičarska skupina izvršila je sabotažu nad jednom trafostanicom u Berlinu, te je više od 40.000 kućanstava u tom dijelu Berlina ostalo bez struje. Znači, građani nisu imali grijanje, a bile su jako niske temperature, te su uz to 4 dana živjeli u mraku zbog nedostatka struje. Javnost je bila nezadovoljna zbog sporosti sanacije trafostanice, a gradonačelnik Wegner se branio kako se odmah po spoznaji već u 8 sati ujutro zatvorio u svoj ured te je uokolo telefonirao pokušavajući riješiti taj problem. Međutim, gradonačelnikove izjave bile su kontradiktorne, što je izazvalo sumnju medija, te su počeli postavljati pitanja i tražiti dokaze za gradonačelnikove tvrdnje. Tako su mediji tražili ispis poziva s gradonačelnikovog mobitela. Taj zahtjev medija gradonačelnik je odbio. Zbog odbijanja gradonačelnika da da ispis poziva, novine Tagesspiegel zatražile su hitnu privremenu mjeru od Berlinskog upravnog suda, koja bi obvezala gradonačelnika da popis poziva svoga mobitela ustupi medijima. Sud je privremenu mjeru odobrio u kratkom roku i naložio da gradonačelnik mora, zbog interesa javnosti, ustupiti popis poziva. Kada je popis poziva objavljen, dokazano je da je gradonačelnik Wegner lagao, jer nije počeo nazivati u 8 ujutro, kao što je naveo, već tek iza 12 sati. Gradonačelnik Berlina je uhvaćen u laži i u petak je podnio ostavku. U današnjoj Hrvatskoj berlinski slučaj je nezamisliv. Laganje hrvatskih političara je standard njihovog djelovanja, od Plenkovića do Milanovića, od Tomaševića do Jandrokovića, od Hajdaš Dončića do Stipe Mlinarića Ćipe. Svi oni su bezbroj puta uhvaćeni u otvorenoj laži i ništa im se zbog tog laganja nije dogodilo. Dakle, laž jest temelj djelovanja današnjih hrvatskih moćnika, što jest ujedno i glavni problem današnje Hrvatske. Jer kršenje zakona, korupcija, nepotizam i sve druge društvene anomalije jesu posljedica laganja. Naš narod ima poslovicu koja kaže da onaj tko laže, taj i krade. Sam Isus u Evanđelju naziva đavla knezom laži. Dakle, jasno nam je da je laganje opasnost za svaku zajednicu, od obitelji do države u cjelini. Stoga u svakoj državi postoje tijela koja sprječavaju laganje, što nam slučaj berlinskog gradonačelnika i dokazuje. Jer laganje ili skrivanje lopovluka koje provode mediji, te nedjelovanje sudova, omogućuje političarima i njihovim pouzdanicima da kradu naše novce. Na slučaju u Šibeniku, u kojemu ministar Bačić otvoreno krade, jer nešto što vrijedi 8 milijuna on daje za 290.000, dolazi do izražaja koliko su mediji i oporba postali izvršitelji bezakonja vladajuće garniture. Bačićevo ministarstvo je tako novinarki Ani Rajić-Knežević odgovorilo da je navedeni lopovluk u skladu sa zakonom. Znači, bezobrazluku vladajućih struktura nema kraja. A šef šibenskog SDP-a Petar Baranović izjavljuje kako ne tvrdi da je u ovome slučaju nešto sporno. Postavlja se pitanje što je tom partijašu Baranoviću sporno ako ne ovaj opisani slučaj. Meni dragi mostovci pak u svojim izjavama potvrđuju onu tezu da Most ima ulogu da razvodnjava ozbiljne probleme, te da daje legitimitet korumpiranom sustavu.
Tako Mostov zastupnik Kujundžić ne naziva ovaj slučaj otvorenim kriminalom, već šibenski slučaj stavlja u kontekst načina upravljanja državnom imovinom. Njegov kolega Mostovac Božo Petrov spominje slučaj Frke Petišića i najma stana, to jest garaže. Znači, dok u Hrvatskoj slučaj Šibenik svjedoči o milijunskoj krađi, Mostovci pričaju o najmu garaže, a SDP-ovci nisu sigurni da je riječ o lopovluku. Ovaj pristup SDP-a i Mosta jest dokaz da se oporba pravi nemušta i slijepa, a mediji takvoj oporbi daju prostor i sustavno prešućuju lopovluk koji Hrvatsku razara. Mediji u Hrvatskoj sustavno prešućuju afere koje se jednostavno ne smiju i ne mogu prešućivati. U Hrvatskoj nitko ne spominje krađu Croatia osiguranja na kojoj se hrvatskim građanima ukralo 720 milijuna eura. Nitko ne spominje krađu u Uljaniku na kojoj se hrvatskim građanima ukralo ni manje ni više već 1 milijardu eura. Mediji ne spominju Jandrokovićevu zaštitu lopovluka oko Hrvatske pošte ili Tomaševićevo omogućavanje pljačke gradske plinare od strane Vujnovčevog PPD-a. Ako se u Berlinu mogu objaviti podaci o telefonskim pozivima berlinskog gradonačelnika, onda se u Hrvatskoj trebaju objaviti podaci o telefonskim pozivima između Pavla Vujnovca i Tomislava Tomaševića ili Pavla Vujnovca s Plenkovićem i Jandrokovićem. Trebaju se isto tako objaviti podaci o telefoniranju Plenkovića s Davidom Soptom, koji je krivac za smrt trojice pomoraca Jadrolinije. Trebali bi se objaviti podaci o telefonskim pozivima Milanovića s Goranom Štrokom, koji je višekratno kriminalno oštetio Hrvatsku. Trebaju se objaviti telefonski razgovori Milanovića s Dinkom Novoselcem, koji je kriminalno skupa s Pavlom Vujnovcem oteo Dalekovod. Ali u Hrvatskoj, za razliku od Njemačke, mediji i oporba ne rade za svoj narod niti djeluju profesionalno, već su ili kupljeni ili su plašljivi i nedorasli. Ja sam primjerice postavljala zastupnička pitanja koja su Ustavom zajamčena da moraju biti odgovorena i tražila sam da mi se dostavi službeni podatak koliko je puta Vujnovac bio kod Plenkovića u uredu, ali nikada nisam dobila odgovor. Tada su me mediji i ostala oporba s podsmjehom upozoravali da se to ne smije tražiti jer ću doći u medijsku izolaciju. Znači, oporba i mediji smatraju da Nijemac ima pravo na poštivanje zakona, ali da Hrvat to pravo nema. A koje su posljedice ovoga nereda koje je u Hrvatskoj sve prisutno? Kada primjerice u Hrvatskoj imate problema sa sluhom, a taj problem dolazi s godinama, vama će HZZO odobriti nekakav slušni aparat koji realno vrijedi 50 eura, iako vam je potreban aparat koji vrijedi 1000 eura. Dakle, onaj tko nema novca neće moći imati kvalitetan život i dobro čuti, a to se objašnjava nedostatkom novca. Identičan slučaj je s asistentima u nastavi koji ne zarađuju ni 800 eura, a trebali podsjetiti da je posao asistenta u nastavi iznimno zahtjevan jer je briga o djeci s posebnim potrebama itekako zahtjevan i težak posao. I takav se posao plaća 800 eura. Postavljam pitanje kako se u Hrvatskoj može preživjeti s 800 eura, ali i pitanje koliko nam u Hrvatskoj vrijedi briga o djeci. Vlada će reći da nema novaca, ali ima novaca za krađu od 8 milijuna samo na jednoj transakciji. Ako država proda zemljište za 6,5 eura po kvadratu, a ono vrijedi 190 eura po kvadratu, ili ako nestane milijarda eura u INI, onda je logično da nema novaca ni za asistente u nastavi, ni za policajce, niti za vatrogasce. Kada bi mediji u najnižoj mogućoj mjeri funkcionirali profesionalno, onda jedan Branko Bačić već 16 godina ne bi mogao biti političar, i to od onog trenutka kada se saznalo za njegove crne torbe sa Sanaderovim crnim novcem. Ali identično vrijedi i za Andreja Plenkovića, i za Zorana Milanovića, i za Miroslava Šeparovića. Svi navedeni opstaju na pozicijama samo zato što je politika uspostavila poredak u Hrvatskoj koji nema veze ni s Ustavom, ni sa zakonom, ni s pristojnošću, niti sa zdravim razumom. Osobno mi je poznat slučaj u kojemu je jedan Zagrepčanin zatražio donošenje privremene mjere protiv jedne banke i jedne lihvarske agencije. To se dogodilo prije 2,5 godine, ali Općinski sud u Zagrebu ne donosi odluku, a odluku ne donosi kako bi zaštitio lihvarsku agenciju i banku. Znači, u Njemačkoj sud donosi odluku o privremenoj mjeri u roku od 2 tjedna i to na temelju činjenica i zakonskih okvira, a u Hrvatskoj je sud produžena ruka kriminalnih lihvarskih agencija i drži sudske predmete u ladicama. Stoga svakome treba biti jasno da država koja ne poštuje zakone, a ovdje parafraziram Svetoga Augustina, jest razbojnička hajdučija. Svakome treba biti jasno da sudac koji ne sudi po zakonu, koji se ne pridržava rokova, on nije sudac, već je bandit. I ne postoji zakon koji sucima dopušta da krše zakon.
Isto tako je zakonski zabranjeno vršiti medijsku cenzuru. Znači u hrvatskom zakonodavstvu je sve isto kao i u njemačkom, ali u Njemačkoj sud sudi po zakonu, a u Hrvatskoj sud sudi po nalozima lažljivaca. Iz navedenog razloga je dječji doplatak u Njemačkoj 259 eura po djetetu, a u Hrvatskoj 60 eura i tom doplatku većina uopće nema pristupa. Treba li podsjetiti na to da su pelene u Njemačkoj jeftinije nego što su u Hrvatskoj? Sada će me naručeni komentatori optuživati kako meni nitko ne valja i da se trebam ujediniti sa strankama koje su Hrvatsku dovele u ovo stanje općeg bezakonja i društvene depresije. Istina je pak da meni doista ne valjaju lažljivci, lopovi i beskorisni, plašljivi karijeristi. Ali meni itekako valja više od 90% hrvatskih građana koji su žrtve ovih privilegiranih smutljivaca, poput kojekakvih Bačića ili Kalmeta. Hrvatska itekako ima sposobnih i hrabrih ljudi koji imaju i znanje i odlučnost uspostaviti reda u našoj domovini. Treba jasno reći da nam je dosta jednih te istih mutikaša koji nas godinama već lažu i potkradaju, a upravo je Branko Bačić primjer osobe koja već gotovo 20 godina svojom korupcijom nanosi štetu hrvatskim građanima. Bačić bi po svim europskim standardima trebao trenutačno biti uhićen, ali s obzirom na činjenicu da je državni odvjetnik Turudić izvršitelj korupcionaških struktura, to se neće dogoditi. Ali ja im poručujem da će doći vrijeme kada će i Bačići i Turudići, i Milanovići i Plenkovići morati položiti račune za svoja djela i da će Hrvati postati ravnopravni s drugim narodima u Europi.